Na području grada Pazina nedavno je otvorena edukacijsko-rekreacijska staza Lovrin. Kružna staza duga je oko 2,3 km, a opremljena je s 5 edukativnih tabli i 2 interaktivne table za djecu, te ima boravišnu zonu i 3 odmorišta. Radi se o projektu Hrvatskih šuma u iznosu od 605 tisuća kuna, odnosno nešto više od 80 tisuća eura, a financirana je u 100% iznosu iz programa ruralnog razvoja. Grad Pazin ustupio je svoje zemljište za ulaz na stazu i preuzeo obvezu njenog održavanja. Projekt je od same ideje do realizacije vodila diplomirana inženjerka šumarstva Suzana Ladavac iz uprave šuma Buzet. Grad Pazin i šumarija Pazin gospodari ovom šumom nadomak samog grada, međutim bila je dosta nepristupačna i ljudi nisu znali uopće kako to bogatstvo šumsko imaju u svojoj okolini. I evo, ideja postoji već duži niz godina, s obzirom da su Hrvatske šume započela projekt Škola u šumi, šuma u školi, koja govori o edukaciji i osnovnu školu i vrtićke djece. I tako je nastala ideja da bi mogli približiti prvenstveno edukaciji djece, a onda i svim ostalim građanima grada Pazina i naravno cijele Istre i šire. Sama staza je edukacijsko-rekreacijska, sam naziv kaže, znači edukacijska za djecu, a rekreacijska naravno za šetnju, uživanje u prirodi, s obzirom da u današnje vrijeme imamo sve više sjedilački način života, a ovako u samom gradu imamo ovakvu šumu. Inače, šuma Lovrin poznata je po stablima kestena, pa je kestenov list u logu novo otvorene staze. Pitom i kesten, kako se moglo čuti prilikom otvorenja staze, unazad pola stoljeća prolazi težak put zbog patogene gljive koja izaziva rak kestenove kore, a onda i zbog kukca, ose šiškarice. Stoga je Hrvatski šumarski institut iz Jastrebarskog još 2014. godine započeo s biološkim suzbijanjem ose šiškarice i zaštitom pitomog kestena. Odmah po otvorenju stazu Lovrin su organizirano posjetili djeca iz pazinskih dječjih vrtića, a svoj su dolazak najavili i mali Porečani.